Knjige donose slobodu, čak i u zatvoru. Nedavno mi je jedna priča privukla pažnju. U ženskom zatvoru u Kanadi zatvorenice nemaju knjižnicu. Knjižnica postoji, ali je njezin prostor prenamijenjen za druge potrebe. Ipak, među tim zidinama imaju nešto vrijedno. Napravili su svoj buklab. Jednomjesečno nekoliko žena sjedne u krug i razgovara o knjizi. Neke od njih čekaju suđenje, neke služe kratke kazne, neke duge. Svaka od njih dolazi iz potpuno različite životne priče. I razgovori koje one vode nisu tek površna razmjena mišljenja. Razgovaraju o vrlo ozbiljnim stvarima. Jedno pitanje se najčešće vraća u tim razgovorima. Jesu li naši izbori zaista slobodni? Ili većinu naših odluka određuju trauma, odgoj i okolnosti u kojima smo odrasli? Tako razgovaraju o traumama iz djetinjstva, o pogrešnim izborima, o odnosima, krivnji, opraštanju i o tome kako ponovno započeti život. Jedna od njih je rekla nešto što me posebno dirnulo. Rekla je, Book Club nam pomaže da na trenutak zaboravimo gdje smo. A druga je dodala, čitanje me podsjetilo da još uvijek imam i glas. Tu zapravo leži jedna važna istina. Knjige nisu samo priče. One su prostor u kojem počinju razgovori koji mijenjaju ljude. Kroz čitanje možemo misliti, osjećati, raspravljati i mijenjati perspektivu. Ako razgovor o knjigama može stvoriti zajednicu čak i unutar zatvora, zamislite što može učiniti među ljudima koji su slobodni. Upravo zato smo mi napravili ovaj Book Club. A sada vas želim pitati nešto. Može li jedna loša odluka definirati nečiji cijeli život ili vjerujete da svatko uvijek može napisati novo poglavlje? Mislim da je to pitanje koje se tiče svih nas.